Živi mostovi, emisija religijske kulture. Četvrtkom na Mostarskoj panorami. Sa vama je urednik i voditelj, magistar Zoran Zekić. Dobar vam dan, poštovane slušateljice i slušatelji. Danas vas, evo, cijeni slušatelji, pozdravljam na Mostarskoj panorami i tu je s nama gospodin majstor tona Darko Majerski, a ja sam vaš voditelj Zoran Zekić. A posebice zadovoljstvo mi je što danas mogu u studiju pozdraviti i ugostiti don Josipa Galića, župnika župe katedrala Marije Majke Crkve u Mostaru. I najprije, evo, hvala vam don Josipe što ste došli, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvala vama na pozivu. Evo, don Josipe, u katedrali je dosta zbivanja, upravo je ovaj tjedan bila i trodnevnica u čast svetog Josipa, zaštitnika naše Mostarsko-duvanjske i Trebinsko-mrkanske biskupije, ali i domovine i hrvatskog naroda. A i, evo, i vaš je imendan, pa evo s malim zakašnjenjem i to vam čestitam. Bila je i trodnevnica i svečana misa koju je predvodio splitsko-makarski nadbiskup Zdenko Križić. Koliko su važne ove obljetnice i imendani, da se malo prisjetimo koliko smo i mi Hrvati tu bitni u nekom svom nacionalnom i životnom prostoru i vezani za crkvu i za društvo. Najprije mala ispravka. Sveti Josip je zaštitnik Mostarsko-duvanjske biskupije, a Trebinsko-mrkanjske biskupije, koja je zasebna biskupija kojom upravlja, evo, jedan biskup sa dvije biskupije. Zaštitnik Trebinsko-mrkanjske biskupije arhanđel Mihovil. Pa evo, ovakve obljetnice, ne samo zaštitnice, nego obnove duhovna događanja su nam jako važna, jer mi smo ljudi Božije djelo u nastajanju, remek djelo u nastajanju, mi nismo nikakav finalni proizvod. I prema tome, u ovom svijetu koji je takav kakav jest, veoma agresivan, medijski, mi ljudi se jako brzo zasitimo, jako brzo se umorimo, povodljivi smo i potrebne smo upravo vraćanje na svoje izvore, a naš izvor zna se tko je Bog i Božja poruka. Evo, ovih dana zasjeda i biskupska konferencija Bosne i Hercegovine u Mostaru, evo, gdje je i domaćin naš biskup Petar Palić uz biskupe i susjedni biskupija, posebice evo iz BiH i Republike Hrvatske, ali želim evo s vama popričati, budući da je ovo sada vrijeme već pred kraj korizmenog razdoblja, odnosno u nedjelju je već i počima veliki tjedan, ali prije toga, evo, kada je u pitanju korizma i završetak koji će, evo, idući tjedan biti obilježen na način po mostarskim župama, da će biti ispovjedi. Što mislite ovako kada je u pitanju, evo, grad Mostar i trenutačno naše sadašnje vrijeme, kad je u pitanju ta priprava za ispovjed, što bi trebali vjernici posebice promisliti i svoju savjest preispitati? Najprije želim istaći, prije govora o samo ispovjedi, mi svi ljudi želimo samo jedno, imamo mnoštvo želja, ali svima nam je zajednička želja, to često puta ističem, a to je da želimo biti sretni ljudi. A sretni ne možemo biti bez potpune istine o nama samima. A ta je istina, evo, da smo mi ljudi jako prolazni. Istina je druga da mi nismo samo tijelo, nego da smo i besmrtna živa duša. Istina o nama je da smo mi nesavršena bića, a da je Bog savršen. Mi smo grešni, a Bog je svet. I zato je potrebno jedno to obnavljanje, duhovno uzdizanje, povrat svom Bogu. Sakramenat ispovjedi znamo da je ustanovio Isus na dan svoga uskrsnuća, rekavši svojim učenicima: kome otpustite grijehe na zemlji, otpuštaju im se na nebesima, kome zadržite grijehe na zemlji, zadržani su i na nebesima. I evo, takva jedna praksa je od samih početaka crkve. Ona je u početku imala jedan drugačiju formu. Najprije je bila ispovijed javna, a onda tokom vremena je ona postala tajna u četiri oka. I zapravo više je bilo naglašeno u početku
u ovom pokorničkom dijelu molitva i pokora, vršiti pokoru za svoje grijehe, činiti dobra djela. Danas se je to malo izmijenilo. Pokor i ispovjed su pristupali ljudi koji su imali samo teške grijehe, na primjer poput otpada od vjere, a više je bio naglašen ovaj vid molitve i dobrih djela. Ali u svakom slučaju ispovjed nam je jako važna, nezaobilazna u našem vjerničkom rastu. Kad nestane ispovjedi, zapravo možemo govoriti o našoj mrtvoj vjeri. Vjera je zamrla. A vidite danas u svijetu da se briše crta između grijeha i vrline. Sve je dopušteno. Čovjek naučava da je sve dopušteno, ali mi pod grijehom ne možemo biti sretni. To je naš problem, pogotovo kad govorimo mladim ljudima. U čemu je problem grijeha? Ne mogu biti sretan, jer grijeh se uvijek očituje. Sjetimo se kod Adama i Eve. Što je Adam osjećao? Kaže, gol sam, pobojah se i sakrih se. Grijeh sa sobom uvijek nosi tu duhovnu golotinju, strah i očaj. Evo, kroz idući tjedan su ispovjedi u mostarskim župama, mislim da najprije ide Sveti Toma na Bijelom brijegu, pa katedrala, pa Sveti Matej i Ivan apostol i evanđelista u centru 2 i u Franjevačkoj crkvi Svetog Petra i Pavla prije misa. Evo, u katedrali su ispovjedi za mlade u subotu 23. ožujka u 11 sati, a velika uskrsna ispovjed je u utorak 26. ožujka ujutru u 9, 16 i 19 sati. Mala opet ispravka. U subotu 23. u 11 sati je ispovijed za djecu osnovne škole, tako i u ostalim župama u Mostaru, ali evo naglasak i u katedralu u 11 sati, a 26. je u 9, 16 i večernji termin u 19 sati, kad obično bude jako puno mladih. Vjerujem da naši, evo, slušate. Nebitno, svakako imamo, evo, po svim župnim župama imaju i župni listići, vjerujem da će vjernici moći ili preko web stranica pronaći, ali evo, kad je u pitanju ispovijed ili pomirenje, sama priprava, evo, i preslušavanje ove savjesti. Možda je najbolje to učiniti kroz 10 Božjih zapovjedi. Evo, prve tri zapovjedi na neki način govore o našem odnosu između čovjeka i Boga, a drugi 7 taj odnos između čovjeka i čovjeka. Neki teolozi, evo, znaju i kazati da je najteži grijeh ovaj grijeh protiv prve od 10 Božjih zapovjedi, koji kaže: ja sam Gospodin Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova uz mene. Kako mislite, zašto ljudi tu možda pogriješe? Je li u pitanju odlazak u neke sekte ili taj temeljni ateizam, i ovo kad ste malo prije progovorili i kazali, povezali sa Adamom i Evom? Evo, ja bih prije naglasio koja je bit ispovjedi. Ljudi koji nisu katolici znaju nama reći lako: vama, vi sagriješite, ukradete i odajete na ispovjedi, nikome ništa. Nije tako, ispovjed ima svoja pravila. Najprije, onako kako su nas učili već kao male, vidim to dosta, jer učitelji moderni preskaču taj starinski način koji je jako važan. Najprije je potrebno smisliti i promisliti svoje grijehe, tako su nas učili nekad davno. Mi smišljamo i promišljamo po 10 Božjih zapovijedi, to je jako važno, znači ispitati svoju savjest. Drugo je pristupiti ispovijedi, kazati te grijehe. E, pokajati se za grijehe i donijeti čvrstu odluku da neću više griješiti. Znači, ja ako sam nekoga uvrijedio, dužan sam se ispričati. Ja ako sam nekome ukrao, ja sam dužan nadoknaditi ukradeno. To je smisao ispovijedi. Idemo na prvu Božju zapovijed. Evo, sami ste rekli, važnost te zapovijedi je ogromna. Ljudi misle da proglašavajući sebe za ateistom ili nevjernikom, kakvih zapravo takvi ljudi nema, kako su oni god tako često puta mnogi deklariraju, čovjek prestankom vjerovanja u Boga tek onda počne vjerovati u svašta. To je velika istina o nama. Nužno je da Božije mjesto, ako Bog nije na prvom mjestu, njegovo će mjesto zauzeti neki idol ovoga svijeta, neko božanstvo. Da li je to moje tijelo, da li je to karijera, da li je to novac, da li je to seksualnost. Naša duša ne podnosi vakum, ne podnosi prazninu. Ponavljam, ako to ne bude Bog, bit će neki idol. Praktično to vidimo u životu ljudi oko nas. I evo, na zapadu se
često puta ističe kako su crkve svake godine sve praznije i praznije, ali ja bih postavio pitanje da li su ljudi postali bolji, da li su ljudi postali sretniji, ne bih rekao. S drugu stranu, povećali su se umjesto odlaska na ispovjedi, povećali su se posjeti psiholozima. Nastalo je silno praznovjerje. Pogledajte koliko ljudi odlazi danas gatarima, ne ide više u crkvu, ali zato ide gatarima, vračarima i takvim, evo, sumnjivim, čudnim mjestima. Zapravo nema one slobode vjerovanja, jer me vjera oslobađa. Zašto je vjera potrebna? I mene vjera oslobađa. Ja sam bez vjere rob. Rob straha, rob svoga tijela. I to je ono što mi zaboravljamo u svom životnom hodu, da mene vjera osposoblja. Vjera nije kukavičluk, to je put u slobodu. Evo druga zapovjed kaže, ne izusti ime Gospodina Boga svoga uzalud. Negdje sam, činim se, i našao taj podatak da mi Hrvati, kad su u pitanju, evo, evropski narodi, mislim da smo na drugom mjestu po psovci, mislim da su samo Mađari ispred nas. Evo kako tu pomoć, evo, svima nama, ili kako manje psovati ili se zaklinjati svetinjom? Osim što je to težak grijeh, to je jako nekulturno. Psovanje spada u stvari nekulture. Ja bih rekao da je psovka, uz to što je ružna navika, što odrastamo u nekulturnom okruženju, da je psovka i rezultat nedostatka osjećaja za sveto. Ako ja znam koliko je Bog svet, koliko je Bog neponovljiv, koliko je Bog neizmjeran, ja nikad neću psovati ni Boga, ni svetinje. Da se podsjetimo, u židovstvu je izgovaranje Božijeg imena bilo pridržano, pa čak ni nije bilo pridržano ni za molitvu. Imamo izričaj u hebrejskom jeziku Adonai, znači kad bi u molitvi židov došao do riječi Bog, smatrao je, ja ni u molitvi nisam dostojan izgovoriti Božije ime. Zato umjesto riječi Bog izgovaralo se Adonai, Gospodin. Zamislite taj osjećaj prema svetom, prema neizmjernom. Evo, to nam je jako važno. Sveti Jeronim kaže to lijepo. Pas ne ujeda svoga gospodara i konj ne udara svoga gospodara, a čovjek. Dakle, nedostatak osjećaja za svetog, rezultat je tolike psovke. Treća zapovjed kaže, spomen se da svetkuješ dan Gospodnji. Koliko je to važno, a evo nedavno, mogu malo samo napraviti digresiju, imali ste predavanje u katedrali za mlade, mislim da je profesor Runje bio sa splitskog KBF-a, gdje je isto govorio da dosta katolici malo i čitaju sveto pismo, a da upravo, evo, ovaj, kroz svete mise se najbolje vjernici upoznaju sa svetim pismom, a evo šta s onim koji ne idu nikako na misu? Najprije, na početku Biblije susrećemo se sa onom prelijepom slikom. Bog je prikazan kao onaj koji radi. I 6 dana je stvarao svijet, 7. dan je otpočinuo. Ova priča ne može biti protumačena u doslovnom smislu riječi. Ona ima svoju poruku, teologiju, a to je, čovjek sebe ostvaruje kroz rad i kroz duhovnost. Zato je iz Biblije proisteklo ono benediktinsko geslo Ora et Labora. Moli i radi, to su dva vesla. Evo, znamo kako se vozi onaj čamac na jezeru ili na moru, potrebna su dva vesla, lijevo i desno. Ako ja veslam jednim veslom u jednu stranu, vrtim se u krug. Tako i čovjek, onaj koji samo danas radi, mi i radi u krizi, mi moramo to jako istaknuti. Čovjek mora raditi i čovjek mora biti duhovno obogaćen, obogaćivati svoj duh. Danas, nažalost, imamo ljude koji bi samo radili, neki bi samo molili, a neki niti bi molili, niti bi radili. Ponavljam, ovo je prelijepa slika, evo, u kojem sam ja potpun, tek radeći i s duhovnošću. Bog je ostavio da 6 dana radimo, ali trošimo se i fizički i duhovno,
Zato nam je potreban ovaj dan gospodnji. Bogu on nije potreban, on je potreban nama. Bog je dovoljno u sebi sretan i savršen, ali mi smo nesretni, mi se praznimo. Evo, svi se služimo mobitelom, pa jednom u 48 sati treba ga napuniti. Tako i mi trebamo sebe, svoj duh, obogatiti, a to nam je, evo, Bog zato ostavio sedmi dan i nedjelju. Sami ste rekli da, evo, 80% kažu katolika ne čita Sveto pismo i zato nam, evo, jedina prigoda je da nedjeljom čujemo tu riječ Božiju. Ističem to, nečitanje Svetog pisma je silna zabluda, silna pogreška, ali zato mnogi katolici, to je karakteristično za nas, veoma rado čitamo privatne objave, objave porukica raznih sanjara, takozvanih vidjelaca, vidjelica, a ne čita se Sveto pismo, nažalost. Evo, četvrta zapovjed kaže: poštuj oca i majku da dugo živiš i dobro ti bude na zemlji. Vjerujem, ovdje se ne misli samo na poštivanje oca i majke, nego treba poštivati i brata i sestru i svu obitelj, pa naravno i s onim kojim radiš i živiš. Pa evo, na tom tragu, i koliko nam općenito nedostaje možda u Mostaru poštivanja drugoga. Ne samo u Mostaru, u cijeloj Europi, čovjek se udaljuje jedan od drugoga, mi smo stvoreni kao socijalna bića, upućeni smo jedni na druge. Govoreći o Europi, o zatvorenim crkvama, o praznim crkvama, ja s drugu stranu volim istaći, nisu ljudi tamo udaljili samo od Boga, nego od svojih roditelja, od svoje braće i sestara. Ja imam toliko prijatelja u Njemačkoj, Njemaca, koji godinama nemaju, nažalost, kontakt ni s roditeljima, ni s braćom, ni sa sestrama. Vidite to, zato je ova zapovijed jako važna, ne samo odnos prema roditeljima, nego odnos je to i roditelja prema djeci. Očevi, ne ogorčujte svoje djece. Pa koliko mi imamo djece koji zbog raznih razloga ne dožive roditeljsku ljubav. Nije roditeljska ljubav platiti ekskurziju i kupiti čokolino i kupiti skupe tenisice. Roditeljska ljubav je biti tu za tebe kad me trebaš. Čuti svoje dijete, odnosno čuti svog roditelja. Ovdje isto pod ovom zapovijedi se misli moj odnos prema poslodavcu, da li ja pošteno radim na svom radnom mjestu, isto tako da li taj poslodavac pošteno plaća svog radnika. Peta je najkraća, ne ubi. Peta najkraća, ali je jako znakovita, ona ima trostruko značenje: ne ubij drugoga, ne dopusti da tebe ubije drugi, samoobrana u ratu, ja sam dužan štititi svoj život, i ne oduzmi svoj život, znači samoubojstvo, ne daj Bože. Evo ono što je kod nas danas, hvala Bogu, nema rata, ali može se ubiti i drugim načinima, ne samo oružje, mogu ubiti jezikom, mogu svojim stavom, svojim omalovažavanjem. A ovdje isto tako spada bolna tema abortusa. Jesam li koga nagovarao na abortus, jesam li koristio ili koristila abortivna sredstva i tako dalje. Šesta zapovjed: ne sagriješi bludno. Jako važna u našem ljudskom životu. Vidite kako kratko samo dragi Bog kaže za sve zapovijedi ne, ali praktični život nas uči. Godine odrastanja, evo ja sam 55 godina, ne mogu se nadiviti genijalnosti što sam stariji, 10 Božjih zapovijedi, kad se to prelije na naš praktični život, kad malo prođu godine našeg života, onda kažeš: Bože dragi, koliko si ti bio u pravu, pa zašto su općenito Božije zapovijedi? Pa isto kao što tata i mama stavljaju ogradu na onaj balkon da dijete ne padne, Božije zapovijedi su zapravo Božiji savjeti, ne zabrane, savjeti. Tako i kod ove zapovjedi znamo šta je bludnost, seksualnost je nešto lijepo, Bog je stvorio, nisam izmislio ni ja, ni voditelj, ni biskup, ni papa, nego dragi Bog, ali je stavio u okvire bračne zajednice. U praktičnom životu, evo, ako to primijenimo na brak, zašto bi to bio grijeh? Kad mladi znaju reći, ali nama je bilo lijepo, vi kažete da je to grijeh. Kad ja prevarim svog muža ili svoju ženu, kako se osjeća prevarena osoba? Kaže psihologija da je prevarena osoba, izdana osoba u braku, u ovom smislu seksualnosti, da je gubitak voljene osobe ravna gubitku voljene osobe u smrti, da je tolika emocionalna bol jaka.
Ste vi ikad čuli da se neka žena hvali da je muž ima ljubavnicu? Ili da se muž hvali, joj da vidite kakvog ima frajera moja žena, kakvog ljubava? Ne. U meni se javlja revolt, vidite kako je to dragi Bog ugradio. Promjena, svaka nova osoba u mom seksualnom životu nosi sa sobom silni rizik od bolesti. Pa vidite, medicina bilježi bar 30 spolno prenosivih bolesti. Na predbračnom tečaju ja znam istaći često postaviti pitanje mladim ženama, evo velim ovdje ćemo pitati žene, budući da se vas najviše tiče. Primjer, zadnji put je bilo, čini mi se, 80-tak parova na predbračnom tečaju, znači 80 žena mladih. Evo zamislite, sve su školovane, sve se služe internetom, pitao sam koliko vas zna, a unaprijed sam znao koliko će dignuti ruku, jer je uvijek tako. Neka dignu ruku sve žene koje znaju šta je humani papilon virus. Dvije su digle ruke. Možda evo i voditelj je u braku, ne znam koliko zna šta je to, bez vrijeđanja. Dvije od njih 80. A svaki dan tri žene oboljevaju u Bosni i Hercegovini. Od toga muškarac je onaj koji svojim neodgovornim seksualnim ponašanjem prenosi taj virus, oboljeva vrat maternice, grlića maternice, i ako se to na vrijeme ne otkrije, fatalne su posljedice. Evo, samo jedan mali primjer. A struka, liječnička struka u gradu Mostaru sa infektivnog, mogli bi puno bolje o tome govoriti. Ponekad mi netko kaže, evo, o situaciji, o spolnim bolestima samo u gradu Mostaru i koliko tu uključuje problema drugih, prekratka emisija da bi pričala. Ali vidite, Bog samo kaže ne. Ne, ne sagriješi bludno, ne ukradi, ne reci laž na svjedočanstva. Evo, sedma zapovjed kaže ne ukradi. Vjerujem da o njoj se više govori, posebice u suvremenim medijima, jer na sva zvona kad otvorite evo, portale ili neke medijske sadržaje, govori se u nas u Bosni i Hercegovini dosta o krađi, ili je ta crna kronika nekako predominantna. Šta tu kazati? I tu bih rekao, praktični život nam pokazuje u kojoj mjeri je lopovluk na snazi. Mi ne možemo nikoga imenom i prezimenom prozivati. Svako društvo u svim vremenima ima problem s tim, naše društvo itekako. Ja samo na to želim reći, vjerujte mi, ja nisam sreo blagoslovljena lopova. Da mu je ne znam kakva vila, da mu je ne znam kakav automobil, da ne znam koliki bankovni račun, naš narod ima za to jednu izreku, volio bi da ih je upamtite, oteto prokleto. Evo, osma zapovjed, ne recite lažna svjedočanstva, na neki način smo se isto dotaknuli, jer evo, dosta se u medijima i govori i laže, i neke izjave se danas daju, pa odjedan put se promijeni mišljenje i stav, a naravno ovdje zapovjed misli da i točno se zna ko je otac laži, Sotona je taj otac laži. Tako je, ko će lagat, on će i ukrast, on će sagriješit bludno, on će sve. Deveta zapovjed kaže ne poželi tuđeg ženibenog druga. Evo, dotaknuli smo malo se i problema odnosa u smislu i u braku, i vjerujem na predbračnim tečajima se dosta stavi naglasak upravo i na ovo, da se evo na neki način čuvamo od tih pogleda, a i ne samo pogleda, nego i požude i želje za tuđim mužom ili tuđom ženom. Nije problem želja, nije pogled problem uvijek, nego kaže ne poželi. Povezat ćemo i deseto, ne poželi tuđe stvar, ne poželi tuđe ženbeno druga. Problem je ovdje, ja kad bi ona žena htjela, ja bi s njom zgriješio, ali to što na mene neće, ja sam već bludnik u srcu. Ja bi ukrao, kad bi mogao, ja bi ukrao na auto, kad bi ja mogao provaliti u bankovni sef, ja bi ukrao. Ti si već lopov u srcu, ali ne znaš provaliti u banku.
Evo, kad smo prešli 10 Božje zapovjedi, želio bih samo još u ovome drugom dijelu razgovora kazati da je u nedjelju i cvjetnica i svečana sveta misa je u 10 sati i običaj je naš da nosimo maslinove i palmine grančice i da se na taj dan čita muka gospodnja i običaj, evo da u katedrali i oko katedrale bude i procesija, vjerujem da će biti tako i ove godine. Tako je. Uvijek je svečano, ma u svim župama je svečano na cvjetnicu, takav je to dan. Slavimo Isusov svečani ulazak u Jeruzalem, gdje su ga ljudi s oduševljenjem dočekali prostirući, evo po podu, platna vjerovatno, bacajući lijepe odjevne predmete, bacajući cvijeće, maslinove grančice, palmine grančice. Za nas je to poruka, ljudi su iskreni bili kad su Isusa dočekali. Iskreni, jer Isus je činio čudesa, Isus je govorio kako niko dotad nije govorio, niti nitko nakon njega, što se tiče njegova zemaljskog života. Ljudi su tu bili iskreni, ali vidite što smo mi ljudi. U samo 5 dana od onih Hosana sinu Davidovu pretvorili smo one koji su propni ga propni. Vidite, promjenjivi smo, duhovno smo slabi, zato nam treba snaga. Idući tjedan je veliki tjedan, a evo nekako posebice je svečano i na veliki četvrtak u katedrali, jer je tad misa posvete ulja i tako je običaj u katedralom širom svijeta da biskupi i svećenici i narod imaju haristiju na kojoj se blagosliva krizmeno ulje i sveto ulje. Tako je, to je uvijek na misama prije podne, a uvečer na veliki četvrtak se slavi misa večere gospodnje. Prije bih istakao zašto mi zovemo to velikim tjednom. Zato što su u tom tjednu dogodile najvažnije stvari za našu vjeru. Mi volimo Božić, Božić nam je drag. Naravno da se Isus najprije trebao roditi u ljudskom liku, ali Božić je za nas nedovoljan. Nedovoljan. Nama je on draži zato što je puno više tradicije oko njega, ukrasa, svjetla. Ali veliki tjedan je za nas velik, jer su se, ponavljam, u njemu dogodile najvažnije stvari za našu vjeru. Isus je ustanovio svetu misu na veliki petak, evo Isus raspet, umro i pokopan, ali evo treći dan ustao iz groba i to je za nas najvažnije. Jedan jedini na svim grobovima piše ovdje počiva na njegovu grobu uskrsnoj. To je za nas najvažnije. Na veliki petak, evo da spomenemo i post i nemrs, vjerujem da naši slušatelji znaju, nema mise, ali imaju obredi i gase se i zvona, nema pjesme, a tradicionalno u nas u Mostaru u 14 sati je križni put na Hum, dok je navečer su večernji obredi u 18 sati. Ove godine se isto ide na Hum, to je tradicionalno u sklopu katedrale. A rekli ste u 14 sati na veliki petak idemo na Hum, idu u sve mostarske župe, svake godine se mijenja organizacija, jedne godine organizira župa katedrala, druge župa Svetog Petra i Pavla, pa Svetog Ivana, Mateja, Tome, Svetog Luke i Marka Cim Ilići i naravno uz prisustvo, kao što to već znamo, to je već tradicionalno, s velikim brojem vjernika, što je fascinantno, jako puno djece i mladi. Kad su u pitanju aktivnosti na Veliku subotu, to je svakako blagoslov hrane koji je tradicionalno, evo, običaj za Veliku subotu. Možda sad to se nekad radilo ujutro, a sad je običaj da se radi na večer. I upravo večerni ti obredi vazmenog ili uskrsnog bdjenja su i najljepši liturgijski običaj. Tako je, mi započimamo, znači nema jutarnje mise na Veliku subotu, nego obredi Velike subote u katedrali započimaju 20 sati. Blagoslovijela je nešto što je blagoslovina, ne spada u same obrede, ali evo tako se ustali jedan običaj, ljudi to vole, to je nešto što je usputno, samo jedna simbolika, ali za nas ono najvažnije što slavimo u vazmenom bdjenju, to smo baštili od židovstva. Novi dan je započinjao sa padanjem noći u židovstvu, tako mi već evo uskrsnim vazmenim bdjenjem započimamo uskrsno slavlje. Evo, lagano bi završavao razgovor, privodio kraju, ali evo, ima još dosta tema, svakako bi želio spomenuti da
u katedrali, pored evo brojni biskupijski događaja i redoviti župni aktivnosti i pastorala, dosta ima prostora i pastorala za mlade, rekoh četvrtkom se održavaju i tribine za mlade, evo i baš su bili eminentni gosti profesor Runje i Frante Vučković, evo i zadnji put profesorca Zorica Maros sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Sarajevu i imate dosta zbivanja, ali evo želio bih vas pitati, mnogi svećenici kažu da je Mostar dosta zahtjevan po pitanju pastorala. Kako vi na to gledate? Zahtjevan jer se radi o velikom broju vjernika, ali je to i rado, znate. Vjernici su nama svećenicima poticaj. Kad čovjek vidi koliko se pojedini ljudi bore, koliko žele promijeniti svoj život, kako čuvaju svoje obitelji, kako čuvaju svoju mladost, u moru grijeha, u moru poroka kojeg ne možemo nijekati. Lijepo je vidjeti ta svjetla koja blicaju oko nas, znate. I to nama daje radost i, kažem, zbog broja vjernika jako smo opterećeni, ponekad ima nervoze kod nas i ja osobno znam biti u takvom stanju, evo ovim se putem i ispričavam kad neko naleti, jer zaista smo tu ne samo u pastoralu, evo njih dvojica kapelana, don Dragan i don Branimir su u pastoralu kao i ja, ali evo uz ovaj pastoralni rad, recimo ja osobno imam i jako puno brige i vremena sa majstorima, jer se katedrala i okoliš obnavljaju i to je na jedan dodatni teret i ponekad zapravo sad trenutno više vremena utrošim u rad i brigu oko majstora i obnove nego oko pastorala, ali evo i to je dio, treba nam prostor, trebaju nam prostorije, treba nam grijanje, treba nam hlađenje i tako dalje. Poštovani slušatelji, evo razgovarali smo sa don Josipom Galićem koji je prije nego što je bio što je župnik tu u katedrali bio župni vikar u Neumu tamo nekad 94. pa u katedrali, pa Domanovići, Bijelo Polje, a sad je opet tu u Mostarskoj katedrali i mogu kazati da se vaše don Josipe propovjedi prepričavaju i nakon mise i idući nekoliko dana, i evo nekako tradicionalno katedrala ima dobre propovjednike. Prije evo bio pokojni i don Luka Pavlović i pokojni don Ante Brajko i don Nikola Luburić kao evo jedni stariji, ajmo kazati pokojni, sad opet evo dolaze drugi, srednja generacija, vi ste sad preuzeli, dosta ste radili oko katedrale, ali ipak riječ je najvažnija. Pa i nije samo riječ je jako važna, važan je naš život. Znate, ima ona izreka latinska i nju ponavlja u medijima često, što znači vjerovati, što credo est cordo, vjerovat znači srce dati. Ja bih želio da na mom pristojnom odjevanju i susretanju s ljudima se zrcali Bog, vjera, da ljudi vide pa on vjeruje. Ono što on priča, on sam vjeruje. Znate, jer mislim da Papa Pavao VI je rekao, ljudi vole učitelje, ali ako su svjedoci. Tako da ovaj svjedočki dio, praktični dio našeg života govori više. A riječi su samo poticaj, ponavljam, ako smo svjedoci. Ja samo to molim dragog Boga da budemo svjedoci, drugo ništa. Hvala vam, don Josipe, na ovim poticajnim riječima. Ja ću zamoliti kolegu Darka Majerskog da nam pusti jednu glazbenu stanku ili nek to bude pjesma od našeg don Dragana Filipovića, vaše kolege iz katedrale, a dani biže. Sagnile su mriže, ostale
nestala je tuga s barkom u Mandraču, a dan biže usahlo je lozje i propale vrše. Ostarili ljudi broje žulje friže, nevolje nas prate nikako da svrše, a dani biže, a dani biže. Poštovani slušatelji, 13 je sati i 10 minuta. Mi dalje idemo u Mostarskoj panorami na događanja u crkvi i širem kontekstu. Svečana večernjom euharistijom proslavljena je svetkovna svetog Jospa zaštitnika Mostarsko-duvanjske biskupije. Misno slavlje uoči 89. redovitog zasjedanja biskupske konferencije Bosne i Hercegovine održano je u Mostarskoj katedrali i svečana sveta misa koju je predvodio nadbiskup i metropolit Splitsko-makarski monsignor Zdenko Križić. Na početku svete mise biskup Mostarsko-duvanjski Petar Palić ima je uputio pozdrave i dobrodošlicu, a osobito predvoditelju misnog slavlja monsignoru Križiću. Pozdravio je i prisutnog monsignora Tomu Vukšića, nadbiskupa i metropolita Vrbosanskog, monsignora Marina Barišića, umirovljenog splitsko-makarskog nadbiskupa Tomislava Rogića,
šibenskog biskupa, nadalje Ranka Vidovića, hvarskog biskupa, monsinjora Ratka Perića, biskupa u Miru, te monsinjora Željka Majića, banjalučkog biskupa, kao i monsinjore Aldu Kavalija, apostolskog vizitatora u Župi Međugorje, dubrovačkog biskupa, nadalje monsinjora Roka Glasnovića, monsinjora Domeniva Kornakija, biskupa iz delegacije talijanske biskupske konferencije, tajnika apostolske nuncijature u BiH i provincijala Hercegovačke Franjevačke provincije Frajozu Grbeša, kao i mnoštvo svećenika i redovnika i koji su koncelebrirali u misnom slavlju i sami vjernika. Tijekom svete mise i liturgijsko pjevanje animirala je prvo muzika zbor katedralni kojeg predvodi naš maestro don Dragan Filipović. Treba još kazati da je nadbiskup Križ na početku svoje homilije se prisjetio riječi svete Terezije Avilske, naučiteljice crkve, koja je kazala: "Ne sjećam se da sam ga do sada išta molila, a da nisam bila uslišana. On mi je pribavio više dobra nego što sam ga znala moliti." Istinu o svetom Josipu iskusio je i naš narod u teškim trenucima svoje povijesti, te ga je iz tog razloga i Hrvatski sabor proglasio zaštitnikom hrvatskog naroda. Kad je u pitanju evo svetkovina svetog Josipa, zanimljivo je o svetom Josipu kao zaštitniku naše biskupije, ali i hrvatskog naroda, nekoliko riječi rekao i zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša, govoreći o u hrvatskom nacionalnom svetištu svetog Josipa u Karlovcu. I don monsignor Dražen Kutleša je rekao kako u evanđeljima ne nalazimo ni jednu riječ koja se pripisuje svetom Josipu. To nalazimo samo njegova djela, njegove nutarnje borbe, njegove snove, njegovu poslušnost Božjim nadahnućima i njegovo predano, odlično i tiho služenje tajni spasenja, utjelovljenja Bogočovjeka Isusa Krista. Naš je hrvatski narod prepoznao značaj svetog Josipa i proglasio ga zaštitnikom Hrvatske. Čak dva stoljeća prije nego što je bio proglašen zaštitnikom cijele crkve 1870. godine. Naime, poznato je da Hrvatski sabor još 1687. godine izabrao svetog Josipa za nebeskog zastupnika Hrvatskog kraljevstva, a hrvatski biskupi su 72. godine potvrdili da se ta odluka ne odnosi na apstraktno Hrvatsko kraljevstvo, već na hrvatski narod koji je evo nadživljava povijesne oblike svog suvereniteta. Hrvatska biskupska konferencija je u studenom 2008. upravo svetoga Josipa proglasila glavnim zaštitnikom Hrvatske. Sveti Josip je čovjek koji daje prostora vremenu. Dati prostora vremenu znači biti dovoljno mudar, prepoznati važnost trenutka, a istovremeno dovoljno ponizan i suzdržan od stavljanja sebe u prvi plan kao glavnog aktera događaja. Dražen Kutleša je kazao u svojoj propovjedi i ovo: "U našem crkvenom i društveno-političkom djelovanju često smo skloni dati prednost prostoru moći, utjecaja i samopotvrđivanja umjesto vremenu i procesima. Jednako i u obiteljima i obiteljskim odnosima. Mudrost očinstva ogleda se u sposobnosti oca da prepozna pravi trenutak za povlačenje, omogući svojim potomcima da samostalno preuzmu odgovornosti koje im prirodno pripadaju, dati prostora vremenu, a ne zauzimati prostor samim sobom i svojim egom. Mudrost je koja nam treba u svim našim odnosima i područjima života i kojoj nas uči sveti Josip. Očinstvo koje ne upada u napad života živjeti život svoje djece uvijek otvara evo prostora za nešto neočekivano. Sveti Josip je čovjek koji u sebi pomiruje sukobe. U korijenu naših sukoba leži osjećaj da smo u nečemu zakinuti, zanemareni, nedovoljno cijenjeni, povrijeđeni i da nam je nešto uskraćeno. Sveti Josip je čovjek vođen stvarnošću
bio je čovjek visokih moralnih standarda i vjeran židovskom zakonu. Sveto pismo ga naziva pravednikom. Sveti Josip je čovjek svog naroda, a zaštitnik crkve svoga vremena i svoga naroda. U prostorima biskupskog ordinarijata u Požegi, monsignor Anto Škvorčević okupio je članove zbora svijetih i članove stolnog kaptola Svetog Petra te svećenike koji djeluju u središnjoj biskupiji i ustanovama kako bi im priopćio da je apostolska nuncijatura u Republici Hrvatskoj, odnosno da je Papa Franjo imenovao fra Ivu Martinovića za novog požeškog biskupa. Istovremeno Papa Franjo imenovao i biskupa Škvorčevića za apostolskog upravitelja Požeške biskupije dok novi biskup ne preuzme službu. Imenovani biskup monsignor Ivo preuzet će duhovnu baštinu u kojoj su ugradili svoje pastirski žar, vjernost i žrtvu napose blaženi Alojzije Stepinac i sluga Božji kardinal Franjo Kuharić. Znakovito je što imenovanje biskupa Ive se zbilo na 22. obljetnicu smrti kardinala Franje Kuharića, koji je zaredio prvog požeškog biskupa i predao mu pastirski štab. Preuzet će ga i biskup fra Ivo u znak povezanosti sa navedenim pastirima te kao član zbora apostolskih nasljednika okupljeni u Hrvatskoj biskupskoj konferenciji biti jamac zajedništva naše mjesne crkve sa općom crkvom na čelu sa nasljednikom Svetog Petra. Inače, fra Ivo Martinović rođen je 28. lipnja 65. godine u Županji. Odrastao i niže razrede osnovne škole završio u Matićima u Župi Tolisa, to je Orašje u Bosni i Hercegovini, a više razrede u susjednoj Oštroj Luci. U sjemenište Franjevačke trećeredaca primljene 80. godina, kasnije klasična gimnazija i školovanje je bilo u Zagrebu, te diplomirao na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Pastoralnu službu vršio je u Splitu, Zadru, Zagrebu i evo ovom prigodom čestitamo i želimo puno sreće evo našem fra Ivi Martinoviću rođenom iz Orašja iz Hrvatske Posavine. Malo ćemo radijski prošetati do susjednog grada Splita. Ured za pastoral mladi Splitsko-makarske nadbiskupije priopćio je kako je evo, u župi Presvetog srca Isovo na Visokoj u Splitu gost predavač bio otac Stjepan Ivan Horvat, koji je održao evo prigodnu propovijed i predavanje na temu Na putu prema Jeruzalemu. Citirajući katoličkog filozofa Tomasa Mertona, koji tvrdi da je jedan od najvećih problema ljudi zadovoljavanje minimumom, da je primjerce školarca koji pita koliko je potrebno naučiti za prolaz. Ta logika često se evo primjenjuje i na Boga, računajući koji je to minimum koji trebam ispuniti da bi se našao u nebu. Bože, koliko puta treba moliti u danu, koliko puta se treba ispovjediti, koliko često treba ići na misu. Često nailazimo na takva pitanja. Ako nekoga volimo, onda se uvijek trebamo zapitati što ja mogu više učiniti za tu osobu. Pa bi nam sljedeći tu logiku trebalo biti normalno zapitati se što mogu učiniti više da budem evo bliži Bogu i bliži prema nebu. To bi trebalo biti evo stil našeg života i svakoga dana. Ponovno smo u Mostaru, naime, godišnja skupština Nacionalnog vijeća papinskih misijskih dijela Bosne i Hercegovine održana je u duhovno-obrazovnom centru Emaus u Potocima kod Mostara. Na skupštini su sudjelovali nacionalni ravnatelj papinskih misija i dijela u Bosni i Hercegovini monsignor Luka Tunjić, nacionalna ravnateljica papinskih misijskih dijela u Republici Hrvatskoj sestra Ivana Margarin, dijacezanski ravnatelj Banjalučke biskupije monsignor Vlado Lukenda, dijacezanski ravnatelj Vrbosanske nadbiskupije fra Stjepan Radić,
dijacezanski ravnatelj Mostarsko-duvanjske i Trebinsko-mrkanske biskupije Don Pero Miličević, te dijacezanski ravnatelj vojnog ordinarijata u BiH veličasni Josip Tadić i djelatnica nacionalne uprave sestra Davorka Šarić. Susret je počeo večernjom misom u župi Svetog Marka i Svetog Luke Cimilići u Mostaru, koje je predvodio mjesni biskup Petar Palić. Župnik Don Pero Miličević pozdravio je biskupa, sve ravnatelje i vjerni puk, te pozvao na molitvu za misije i misijsku djelatnost crkve u Hrvata. U homiliji je biskup Palić povezao misna čitanja i misijsko poslanje crkve, te citirao papu Franju da su misije način života, te kako se ne smije zaboraviti braću i sestre u Kristu u misijskim zemljama. Nakon radnog dijela, članovi Nacionalnog vijeća posjetili su crkvu Svetog Petra i Pavla u Mostaru i knjižnicu pri Franjevačkom samostanu, kroz koju ih je proveo fra Ante Marić. Župnik katedrale župe, evo, koji je bio naš gost, don Josip Galić, i voditelj katedralnog zbora i župni vikar don Dragan Filipović, pokazali su im i govorili o Mostarskoj katedrali Marije Majke Crkve, koja ima svoju mučeničku povijest kao i narod ovoga kraja. Pogledali su i bogatu zbirku umjetnina i umjetničkoj galeriji pri ordinarijatu u Mostaru, te izložbu akademskog slikara Šime Perića, koja je trenutačno izložena. A u ovim trenucima ja ću zamoliti kolegu dizajnera tona Darku Majerskog da nas, upravo kad smo i razgovarali o ovim temama iz Mostara, pusti jednu pjesmu upravo od našeg don Dragana Filipovića, Molitva iz tamnice. Beskrajni Bože, što na plavom svodu zlato i srebro noćnih zvijezda pališ, čuješ li gdje ti na prljavom podu leleče ljutu molbu skrvan mališ? Koliko puta iz te crne jame podigoh k nebu ruke pune gnjeva, koliko puta povrh oštre slame provrištah mržnjom svetih hvalospjeva. Ako te grudi il te oči bistre treba da kljunom svirep jastrebe kljuje, ili da me memla ili bitka Istre, neka, o neka, samo Bog da čuje, samo Bog da čuje, samo Bog da čuje. Noći kad sam očajnički bdio s pogledom rujnim povrh vlažna stropa, kad sam u ognju bolnih mašta smio zvuk pjesme bune ili gromor to. Koji žrtva, mesa ili kosti, spasenje može robova da kupi. Gavranu dat ću da se njome kosti,
i gladnom crvu četvrt srca skupi. Ako te grudi il te oči bistre, treba da kljunom svirep jastreb kljuje. Ili da me memla ili bitka Istre, neka, o neka, samo Bog da čuje, samo Bog da čuje, samo Bog da čuje, samo Bog da čuje. U okviru jednodnevnog 26. zajedničkog zasjedanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i Hrvatske u dvorani Svećeničkog doma u Vrbosanskoj nadbiskupiji u Sarajevu upriličena je konferencija za novinare. Govorili su nadbiskupi i metropolit Vrbosanski i apostolski upravitelj vojnog ordinarija u BiH monsignor Tomo Vukšić, predsjednik Biskupske konferencije BiH, te biskup varaždinski monsignor Bože Radoš, koji je predsjednik Hrvatskog Caritasa. U svom obraćanju nadbiskup Vukšić spomenuo je da je godišnjim zasjedanjem ovih dviju biskupskih konferencija prevladavaju evo teme od zajedničkog zanimanja, među kojima je ove godine bila i dušobrižništvo i briga za vjernike i seljenike u inozemstvu. Također je izvijestio da je na zasjedanju bilo riječi i o organizaciji i vodstvu života unutar Papinskog Hrvatskog zavoda Sveti Jeronim u Rimu. Još je izvijestio da su biskupi se osvrnuli na upravo završeni tjedan solidarnosti sa crkvom u BiH, odnosno akcija solidarnosti Caritasa crkve na području Hrvatske, biskupske konferencije sa crkvom u području Bosne i Hercegovine, ali i sa ljudima u BiH i s jedne i s druge strane granice. Biskup Radoš na spomenutu temu rekao je da konferencija koja djeluje kao jedna pluća i dišemo zajedno, jer to su stvari koje nas tako povezuju da moramo zajedno promišljati i davati svoj doprinos. Istaknuo je evo biskup Radoš, koji je potom progovorio o jednoj ovoj temi sa zasjedanja, a to je Caritasu. Ako su ova dva plućna krila, dvije biskupske konferencije, onda ono što je u srcu, ono što je u središtu, svakako je poslanje crkve, a to je Caritas. To je ljubav. Naše dvije biskupske konferencije preko nacionalnih i biskupskih Caritasa usko surađuju tijekom cijele godine. Biskupijski duhovni pokret mladi, mi vidimo, organizirao je tribinu za mlade na temu oprost. Mladi su ugostili profesoricu sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, doktoricu Zoricu Marus. U uvodnom razgovoru profesorica Maros mladima je predstavila oprost kao istinski dar. Objasnila je kako iskreno i bezgranično praštanje drugima nije simbol naivnosti i slabosti, nego upravo čin plemenite namjere kojom se može prekinuti zlo koje ne opraštava i stalno se prenosi. Oprost nije čin, oprost je proces, istaknula je doktorica Maros i dodala kako rad na negativnim emocijama i odustajanje od osvete već čini veliki korak naprijed na putu opraštanja. Duhovnu večer u potpunosti su i glazbeno pomogli biskupijski zbor Videmus, kao i prigodne točke dramske sekcije. Uz bogat duhovni program, održana tribina za mlade imala je i humanitarni karakter. Na kraju tribine svi okupljeni mladi svojim su dobrovoljnim prilozima i prikupni knjige Tišina i Krijesnice mogli sudjelovati u velikoj humanitarnoj akciji Hercegovina za Afriku, koju organizira voditeljica tribine Marija Zorka Vasilj. Uh,
Prema službenoj obavijesti Svete Stolce, od 11. ožujka ove 24. godine, monsignor Petar Rajić, naslovni nadbiskup Sarsarteruma, apostolski nunci u Litvi, Latviji i Estoniji, premješten je za nuncija u Italiju i San Marino. Monsignor Rajić rođen je 1959. godine u Torontu od hrvatskih roditelja Liberana i Dominike, rođene Mustapić iz Hercegovačkih Doljana, župa Dračevo u Stolačkom dekanatu. Studirao je na bogosloviji u Sarajevu, a zaređen je za svećenika u Mostarskoj katedrali Marije Majke Crkve 87. godine. Bio je kapelan u Torontu te je boravio u Papinskom hrvatskom zavodu Sveti Jeronim u Rimu, a biskup pokojni Pavao Žanč na traženje tadašnje Svete Stolce stavio ga na raspolaganje. Pohađao je Papinsku akademiju za spremanje diplomanata. Doktorirao je kanonsko pravo na Papinskom lateranskom sveučilištu. Bio je i u diplomatskoj službi kao tajnik nuncijature u Iranu, Litvi, Latviji i Estoniji, te u državnom tajništvu Svetog Oca. Jedno je vrijeme bio tajnik zamjenika državnog tajništva, te prelat koji je radio u službenim i privatnim audijencijama kod Svetog Oca u prefekturi Papinskog doma. Osim engleskog i hrvatskog, monsignor Rajić govori francuski, talijanski i španjolski jezik. Papa Benedikt XVI imenovao ga titularnim nadbiskupom Sarsarteruma i apostolskim nuncijem. U Mostarskoj katedrali zaredio ga je za biskupa državni tajnik kardinal Bertone 23. siječnja 2010. godine. Monsignor Rajić svake godine posjeti Hercegovinu i čestitamo evo našem, možemo komentno kazati, monsignoru Petru Rajiću, što ima tu poveznicu sa svojim korijenima i posjeti Hercegovinu. A poštovani slušatelji, u ovo vrijeme i sa ovim finim vijestima iz Vatikana, ja ću se odjaviti od današnje emisije i srdačno vas pozvati da i idući četvrtak u 12.30 budete na Mostarskoj panorami na 88,1 MHz. Danas vas je na ovim radijskim valovima vodio i predvodio Zoran Zekić, urednik emisije, a kolega za medijskim pultom je dizajner tona Darko Majerski. Želim vam ugodno popodne, srdačan pozdrav i do slušanja.